pa bi ti šokovi bili povećanje 25-40%. Ne bi je u ovom trenutku zaista ulazio u spekulacije bez obzira na brojna pitanja i upite o tome. Mislim da je predsjednik vlade jučer u jednom od odgovora na zastupničko pitanje zapravo rekao da su tri nekakva segmenta, i to je ono što smo govorili proteklih dana, paket mjera ili pojedinačne mjere koje ćemo staviti kako bi i na koji način ovaj i očekivani i predviđeni, nažalost, porast cijene energenata, poglavito plina, ali dijelom struje, ipak umanjili u smislu njegove negativnog efekta, prije svega na građane, a ne možemo zanemariti niti na efekt na gospodarstvenike koji se dobrim dijelom već i događa. Da se razumijem, gospodarstvenici to vide na svakom svom računu. Ja sam naveo jedan primjer čisto da kažem da iz te perspektive sam, ne znam, gledam i pratim i račune koje Ministarstvo financija, za koje sam zadužen i odgovoran, između ostaloga isto podmiruju. U svakom slučaju, ta tri osnovna segmenta, s jedne strane su onaj dio koji već postoji u sustavu, to je dio koji se odnosi na socijalno najugroženije skupine našeg društva, dakle oni koji su i primatelji određenih pomoći, pa tako i dobro znanih vouchera. S druge strane je sagledavanje cjelokupne cijene, u kojoj između ostaloga naravno postoje i određena društva, poglavito ako govorimo o HEP-u i sličnima, koji također mogu eventualno dati nekakav svoj doprinos ublažavanju ovih najavljenih rasta cijena. I treće, porezna politika o kojoj smo puno puta govorili i raspravljali, što ja volim reći kolokvijalno, i onim mirnodopskim vremenima, dakle, kada nismo imali ovakve vrste pritisaka. Dakle, jasno smo naznačili i ne samo usmeno, nego dijelima, mjerama, dakle, da smatramo da porezna politika mora dati svoj doprinos i u gospodarskom rastu i dati svoj doprinos za zapošljavanje i rast plaća, a poglavito sada isto kada dolaze ovakve, nazovimo tako, pritisci, gdje su životni standard građana sigurno svima nama bi trebao biti na prvom mjestu. Međutim, koje stope i koje će biti u konačnici odluke, za sada ja ne bih spekulirao, vi znate, samo ću ponoviti, ta je stopa poreza na dodanu vrijednost na isporuku električne energije bila snižena još 1.1.2017. Plin u tom trenutku nije bio snižavan iz jedne, između ostalih razloga i činjenice da plin i cijela Hrvatska nije u potpunosti plinificirana, dakle nije jednako rasprostranjen kao što je recimo električna struja. To je tada bio nam argument, ja mislim da je bio valjan, a sada evo otvara nam taj prostor ipak da i kroz korekciju u sustav PDV-a jedan dio ovoga, opet ponavljam, jedan dio najavljene porasta cijene plina neutralizira.